U nedjelju bi konačan dogovor o formiranju vijeća ministara mogao biti postignut. Naime, predsjednici stranaka koje čine koaliciju na državnom nivou sastaće se kako bi riješili dva preostala sporna pitanja. Ostale dileme riješene su na jučerašnjem sastanku. Preostale dileme koje stoje na putu dogovora o formiranju vijeća ministara su Ministarstvo saobraćaja i komunikacija te broj zameničkih pozicija. Naime, i Demokratska fronta i HDZ iskazali su želju da preuzmu resor saobraćaja. Ipak, kako smo saznali, ne radi se o ultimativnim stavovima, tako da je dogovor u nedjelju očekivan. Duboko se nadam da ćemo u nedjelju taj posao završiti, obzirom da nam u ponedjeljak najvjerojatnije uz naše parlamentarne rasprave koje izjave ovog predsjedništva dolaze i uzvanici iz Europske unije i da bi to bila dobra prigoda da kažemo da smo možda našli izlaz kad je u pitanju izvršna vlast. Pa recimo da smo od 10 potrebnih koraka napravili 8. Ako ovako to nastavi u nedjelju, mi ćemo doći do dogovora. Nismo naišli ni na jednu stvar po mom sudu koja nije premostiva već na sljedećem sastanku. Osim predsjedavajućeg vijeća ministara koji je pripao stranci Demokratske akcije, jasno je nakon jučerašnjeg sastanka da će resori financija i trezora pripasti HDZ-u, dok će Savez za promjene za naredne 4 godine dati šefa BH diplomatije. Po 3 ministarstva dobit će predstavnici konstitutivnih naroda. Mislim da se može doći u nedjelju do dogovora i mislim da bi u ponedjeljak mogli zapravo objaviti da imamo vijeće ministara. Naravno, posao oko formiranja vlasti nije završen, postoji još ovaj posao oko vlade federacije. Dogovor oko federalne vlade također bi mogao biti postignut u nedjelju. Mi imamo rokove, dakle do 11. marta moramo formirati vijeće ministara. Pokušat ćemo naravno u nedjelju imati razgovor nakon ovoga tripartitnog, imat ćemo razgovore unutar same federacije, dakle HDZ, DF i SDA i krenuti ka rješenju federacije, mislim da ćemo mi to sve završiti u tome roku. Mi do tog vremena moramo završiti vladu federacije, znači ne dolazi u obzir, ti su rokovi davno istekli kao takvi i HDZ, a evo tu je sa mnom i gospodin Mario Karamatić kao predsjednik Hrvatske seljačke stranke koji vam se nije obraćao, će insistirati u nedjelju čim završimo ovo, odmah nastavimo s vladom federacije jer nedopustivo je da jedan posao završimo, drugi ostvar. To je naš prioritni cilj danas je naravno imenovati vladu federacije jer u njoj nismo zadnje 4 godine, to je sasvim razumljivo. U federaciji je za sada osim mandatara kojeg ima SDA, izvjesno da će Ministarstvo financija dobiti kao i na državnom nivou HDZ. Demokratska fronta će, sve su prilike, preuzeti resor energetike, rudarstva i industrije.